Zahvaljujem poštovani potpredsjedniče Hrvatskog parlamenta, kolegice i kolege. Evo danas došli smo i do tog trenutka da otvaramo raspravu ovdje u parlamentu o prijedlogu odluke o pristupanju izmjeni Ustavnog zakona i o prijedlogu odluke o pristupanju promjene Ustava RH. To nije onako kako bi se u narodu reklo tema koja je pala s neba i za koju nismo znali da će se dogoditi, to je tema o kojoj unazad nekog vremena raspravljamo svi zajedno ovdje u Hrvatskom saboru o tome da li je potrebno mijenjati hrvatski Ustav po pitanju boljeg definiranja teme referenduma. I da, zato ću podsjetiti na činjenicu da smo svi skupa, kada smo ovdje raspravljali o novom zakonu o referendumu, zapravo izrekli neke teze koje, čini mi se, svima su jedinstvene. A to je da sama izmjena zakona o referendumu nije dovoljna. Da će ona na neki način ostati mrtvo slovo na papiru ukoliko nju neće pratiti izmjene Ustava, ali i izmjene Ustavnog zakona o Ustavnom sudu. I upravo u tom trenutku učinilo mi se i nama u Klubu socijaldemokrata pozitivno da je neko čuo što parlamentarci ovdje za ovom govornicom govore i za što se zalažu. Učinilo mi se da smo došli do faze u kojoj možemo otvoriti politički dijalog. Politički dijalog upravo na mjestu gdje se on mora održati, u Hrvatskom parlamentu. Na mjestu u koje su nas birali hrvatski građani. I ovdje imamo obvezu zastupati sve njih. I one koji imaju jednu ideološku preferencu i one koji imaju drugu ideološku preferencu. Mi ovdje moramo biti ti da se čuje glas svih. I upravo zato smo mi iz Kluba socijaldemokrata dali potpise i podržali i osnažili ovu inicijativu želeći da o izmjenama Ustava, o pitanju referenduma otvorimo raspravu u Hrvatskom parlamentu u kojoj će sudjelovati svi zastupnici i zastupnice, gdje nećemo na bilateralnim sastancima dogovarati neke okolnosti izmjena Ustava, već upravo ovdje, u sabornici Hrvatskog parlamenta ili na nadležnom odboru za Ustav. Isto tako, mi u Klubu socijaldemokrata nismo imali dileme ni u trenutku kada je kolegica Katarina Peović izašla sa prijedlogom da bi i pravo o slobodnom odlučivanju na rađanje žena trebalo biti definirano u Ustavu. Dali smo podršku i za otvaranje rasprave o toj inicijativi. Ali smo isto tako potpuno jasno i decidirano rekli, mi nismo ti koji ćemo trgovati sa jednom ili sa drugom inicijativom. I rekli smo to dosljedno onome za što smo se cijeli svoj politički vijek zapravo zalagali. Ostajemo dosljedni upravo na onome što smo i prijašnjih godina predlagali da se u Ustavu treba mijenjati. Ostali smo dosljedni na ideji da žena u Republici Hrvatskoj treba imati pravo na izbor. Nama to nikad nije bilo sporno. I rekli smo koji su elementi da se to pravo treba ostvariti. I rekli smo da je u ovom trenutku za neostvarivanje tog prava odgovorna Vlada Republike Hrvatske, jer da postoje zakoni u Republici Hrvatskoj koji omogućavaju to pravo, ali nisu provedivi. I prozvali smo, upravo mi smo prozvali Vladu Republike Hrvatske da po tom planu djeluje. Zašto ja sad ovo govorim? Zato što danas bi bilo vrlo korektno da svi skupa se nađemo na tezi da je o izmjenama Ustava kao najvišeg dokumenta ove naše države koja ima kratku, ali tešku povijest, mjesto i vrijeme da se razgovara u Hrvatskom parlamentu. Da se razgovara prema pravilima, prema unaprijed utvrđenim pravilima. Da se definira
kako se Ustav može mijenjati i da se definira kako se referendum može provoditi. Jer nama je iznimno bitno da u demokraciji tamo gdje vlast proizlazi iz naroda, narod ima pravo direktno odlučivati. A ne neko tijelo u nekom trenutku prema svojoj ideologiji da odlučuje da li je taj narod u pravu ili ne. Zadnja mora biti ona koju je rekao narod. Za nas tu dileme nema. Sviđalo se to nama ili ne. I takvu situaciju smo mi imali. I dosljedni smo i na tom primjeru. I neću dvojiti ovaj prijedlog oko kojeg smo sjeli sa vladajućom većinom i razgovarali istovremeno sa kolegicama i kolegama iz oporbe, potpuno je na tragu onoga što je predlagala naša bivša stranka 2018. godine. I mi od toga ne bježimo. I da, i jučer smo javno rekli, ovo je početak, ali za nas to nije dovoljno. Hrvatska je u 30 godina stvorila državu i ostvarila sve svoje nacionalne ciljeve. One vanjske i one unutarnje politike. Završit ćemo tu priču sa, recimo, ulaskom u Schengen, sa ulaskom u eurozonu i sa nekim drugim pitanjima. Ali da li je Hrvatska u tom periodu osnažila društvo? Da li ga izgradila onako kako to građani zaslužuju, kako trebaju? To su pitanja oko kojih mi smatramo da treba otvoriti jednu veliku, široku raspravu, ali ne samo ovdje sa predstavnicima parlamentarnih stranaka, već sa cijelom akademskom zajednicom u Republici Hrvatskoj. Da, mi smo to jučer jasno rekli i to ću danas ovdje ponoviti. Mi smatramo da je trenutak da se otvori jedan veliki, okrugli nacionalni stol koji će upravo iznjedriti nove strateške ciljeve Republike Hrvatske koji će biti osnova za jednu sveobuhvatnu izmjenu Ustava. Ta sveobuhvatna izmjena Ustava treba dati odgovore na sva ova pitanja koje ste, kolegice i kolege, vi danas ovdje otvorili. A mi smo danas ovdje imali pitanja, ne samo prava žene na slobodno odlučivanje o rađanju, ne samo pitanje referenduma, mi smo ovdje imali pitanje teritorijalnog ustroja, mi smo ovdje imali pitanje obrane, nacionalne sigurnosti i sva ona pitanja koja zapravo proizlaze iz Ustava. I da, odgovor na ta pitanja treba dati Hrvatski parlament. I da, ne možemo delegirati drugim institucijama da odlučuju o čemu se na referendumu može, odnosno ne može raspravljati. I da, ovo je prvi korak u kojem smo spremni ući u raspravu, u drugom i u trećem koraku spremni smo reći o svakom pojedinačnom pitanju naš detaljan stav i pokušati zajednički, ponavljam, kroz dijalog doći do konsenzusa i najboljeg rješenja za naše građane. I da, ovo što smo mi sada dali 10 potpisa, i ovo što smo mi danas spremni razgovarati na tu temu, ne znači da će naši glasovi biti među 101 glasom, odnosno dvotrećinskom većinom koja je potrebna za konačne izmjene zakona. Ovo nisu bjanko potpisi, ovo nije bezrezervna podrška, ovo je samo pristupanje i otvaranje razgovoru o temama o kojima smo i prije govorili da ih treba mijenjati. I da, slažemo se sa svime onime što su kolege iz oporbe rekli. Da, kvorum odlučivanja je možda previsoko postavljen, imamo nove popise stanovništva, imamo nove okolnosti u Hrvatskoj, ali taj kvorum odlučivanja daleko je blaži od onoga koji smo predlagali zajedno prije 5 godina ili 4 godine. Da, spremni smo razgovarati o tome da se taj kvorum još spusti. Da, spremni smo razgovarati o broju od otprilike 1 milijun glasača koji bi trebao biti broj za donošenje promjena koje proizlaze iz Ustava. Da, sve su to teme oko kojih trebamo doći do konsenzusa. I ponavljam kao što su i mnogi rekli. Otvaramo raspravu, čvrsto stojimo iza ovih naših potpisa. To ne znači da svi u klubu jednako mislimo,
i da nećemo imati različite rasprave, ali to znači da je parlament mjesto dijaloga i da tako mora biti, a da ćemo u konačnici vidjeti da li ćemo podržati izmjene Ustava i Ustavnog zakona. Zahvaljujem.